Pogodi životinju. Pogodi, koja je ovo životinja? Evo mala pomoć. Poslušaj kako se javlja. Možeš li pogoditi? 3, 2, 1. To je krava. Krava živi na farmi i daje mlijeko. Mumu, krava na farmi, veselo šeta svaki dan. Mumu, krava daje mlijeko za doručak svima nama. Mumu, krava na livadi, trava joj je omiljen obrok. Mumu,